Dobar dan, dragi gledatelji, dobar dan, dragi umirovljenici. Evo nas sa našom Meri, a tko više zna, tko ima više iskustva o našim novozagrebačkim umirovljenicima, ako to nije naša Meri. Meri, za početak ću samo postaviti pitanje. Evo, jesen je, započinjemo novi ciklus. Kako je prošlo proljeće, kako je prošlo ljeto? Pa, evo, započinjemo novi ciklus, ali moramo spomenuti i to proljeće i ljeto. Aktivnosti su bile malo usporene. Činilo se da umirovljenici nisu aktivni, da su više u kući, međutim, žilavi su oni i oni se ne daju. Mi smo se družili, pili kavicu na klupici u parku, organizirali smo i izlete sa maskama. Umirovljenici su rekli, mi jesmo najugroženija skupina, tako je, međutim, moramo mi još uživati. I oni su ipak odlučili se i na putovanja, jer oni su takvi, možeš ih kao neka mačka, ona baciš ju sa 7. kata ili padne, ona se dočeka i ide dalje. Uvijek na noge. Tako je, tako i naši umirovljenici. Previše se priča ugroženi i onda ne bi valjalo da smo se zavukli u kuću, da ne idemo nikuda, pali u nekakve depresije. Oni su zvali, idemo li mi kuda, imali kakva aktivnost, trebalo je organizirati na što većem prostoru tako da se oni mogu šetati i bili su zadovoljni. Znači, mi smo imali puno aktivnosti, a to ćete vidjeti i u našem prilogu i u izvještaju naših podružnica. A htjela bih vam reći da izleti nisu bili onako kako smo mi zapravo željeli jednom mjesečno, ali ipak ih je bilo. Ja bi sada predložila da vi i naši gledatelji dobro pogledate naš prilog, a ujedno bi naglasila da smo snimili jedan zanimljivi intervju, reportažu sa našom predsjednicom Matice hrvatskih umirovljenika Novi Zagreb, gdje je bilo pitanja, možda je malo provokativnih, ali predsjednica je stvarno detaljno dala sva obrazloženja i uvela nas je u neke probleme ili nam je raščistila neke probleme, pa bi bilo dobro da što više umirovljenika pogleda taj intervju. Dobro, eto, krenimo. Idemo. Podružnica umirovljenika Blato. Iz podružnice umirovljenika Blato primili smo obavijest kako je veći broj njihovih članova 28. rujna ove godine otputovao na 10-dnevno terapijsko liječenje u Makarsku. Podružnica umirovljenika Botinec. Iz podružnice umirovljenika Botinec nam javljaju kako se tijekom ljeta njihova kreativna radionica uključila u izradu maski prema otvorenom natječaju Udruge za šivanje i čuvanje narodnih nošnji. Organizirali su također i izlet 15.8. u Istarske Toplice, gdje su bili i sudionici mise u kapelici Majke Božje od zdravlja, budući da je taj dan bio dan Velike Gospe. Podružnica umirovljenika Sveta Klara, Čehi. Kako doznajemo iz prve ruke od predsjednice podružnice Gordane Herceg, podružnica je nastavila svoje aktivnosti i preko ljeta. Istaknula je kako održavaju sportske aktivnosti svaki tjedan cijelo ljeto. U lipnju su posjetili stari kraljevski grad Nin, obišli muzej soli, Solanu i navratili u Zadar.
Odlazili su svaku subotu u njivice na otok Krk na kupanje. 19. rujna posjetili su Kopački rit s Karancem i Osijekom. Sudjelovali su i na nekoliko humanitarnih akcija. I za kraj nam je gospođa Herceg kazala kako vezilje i radionica tradicionalnog nakita marljivo djeluje i stvara usprkos svim izazovima. Podružnica umirovljenika Horvati. Iz ove podružnice nam šalje vijest predsjednik Božo Dumić kako su preko ljeta posjetili Novi Vinodolski, grad Krk i prekrasnu plažu Dražice. Vjerujemo kako im je bilo lijepo, no nisu nam poslali razglednicu kako bi i mi barem manjim dijelom uživali u ljepotama spomenutih gradova. Podružnica umirovljenika Lučko Ježdovec. Predsjednica podružnice umirovljenika Lučko Ježdovec, Biserka Petrović, nam javlja kako je ova podružnica odlazila na kupanje cijeli srpanj, kolovoz i rujan na različite destinacije na našoj obali. Također su se svaku srijedu družili u vlastitim prostorijama sa igranjem društvenih igara. Nažalost, bili su i na posljednjim ispraćajima nekih svojih preminulih članova. I za kraj sa ponosom je istaknula kako je literarno-dramski pleter Matice umirovljenika grada Zagreba izdao zbirku pjesama gdje su 3 članice ove podružnice predstavljene svaka sa po 10 pjesama. Podružnica umirovljenika Sopot. Iz podružnice umirovljenika Sopot smo primili kratku vijest kako svoje redovne aktivnosti održavaju i tijekom ljeta, te kako su organizirali jedan ugodan izlet na Ključić brdo. Podružnica umirovljenika Travno. Iz ove nam podružnice stižu vijesti kako je iza njih zanimljivo ljeto. Naime, kako su nam javili, bili su na nekoliko izleta, među kojima spominju izlet u Nacionalni park Krka, te branje kupina u Narti Kiđmet, koje su organizirali skupa sa podružnicom umirovljenika Zapruđe. Podružnica umirovljenika Zapruđe. Kako doznajemo po riječima predsjednice Višnje Gojković, ova podružnica redovito tijekom cijelog ljeta odrađuje redovne aktivnosti. Tjelovježba umjesto u dvorani održava se svakodnevno u jutarnjim satima u parku Vjekoslava Majera. Društvene igre Beloti Pikado ponedjeljkom i utorkom, druženje utorkom uz kavicu i sok, druženje uz ples svake prve i druge subote. Tijekom ljeta su organizirali 3 izleta: lipanj, Narta, Kiđmet, srpanj, Marija Bistrica, kolovoz, Nacionalni park Krka. Eto, toliko iz podružnice umirovljenika Zapruđe. Za kraj ćemo spomenuti aktivnosti krovne organizacije naših umirovljenika Novog Zagreba. Matica hrvatskih umirovljenika Novi Zagreb. Kako nam je rekla Višnja Gojković, predsjednica, Ured Matice je u tijeku lipnja, kolovoza i rujna redovno djelovao. U srpnju su odredili ljetnu pauzu, ali kontakti s podružnicama održavali su se telefonski. Koncem srpnja, istaknula je gospođa Gojković, zaprimili smo pisanu obavijest iz Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva da je naš projekt Pridruži se, aktivni u mirovini, prošao posljednji dio postupka, odnosno da je procjena kvalitete prijedloga usvojena i utvrđena i uvrštena u programe Europske unije za financiranje, a koju donosi Ministarstvo rada, mirovinskog sustava,
obitelji i socijalne politike. Matica je organizirala i sprovela 2 10-dnevna odlaska članova u Makarsku na fizikalne terapije, a 28. rujna do 10. listopada predstoji 10-dnevna terapija u Istarskim Toplicama. Gospođo Gojković, na samom početku ovog našeg druženja htjela bih vam zahvaliti na vremenu koji ste odvojili za nas i naše vjerne gledatelje. Pripremajući se zapravo za ovaj naš razgovor, nisam se mogla odlučiti od kuda krenuti, jer vjerujem kako ćete se složiti. Tema umirovljenika, bilo na kojoj razini, u današnjem trenutku je doista neiscrpna. Krenemo li samo od toga kako su umirovljenici jedna od svojim brojem snažnijih, ako ne i najbrojnija grupacija u društvu, a ipak ju je politika uspjela marginalizirati, a usudila bih se reći i financijski obespraviti do krajnjih granica, gotovo od samog početka stvaranja naše države, pa do toga kako se u ova vremena korone, odnosno COVID-19, upire prst upravo na umirovljenike kao najveće taoce i žrtve ove sada već histerije koju netko naziva pandemija. Ipak, izgleda kako je najmudrije krenuti od samog početka. Gospođo Gojković, vi ste na prošlim izborima za izbor novog rukovodstva Matice hrvatskih umirovljenika Novog Zagreba sa svojim timom nadmoćno preuzeli odgovornost za ciklus od 4 godine rada, djelovanja i stvaranja umirovljenika Novog Zagreba. Kažite nam ponešto o samoj Matici hrvatskih umirovljenika Novi Zagreb, kao na primjer koliko broji podružnica, koliko okuplja članova, kako se financira i koje su sve aktivnosti. Matica hrvatskih umirovljenika Novi Zagreb broji 18 podružnica, na vidiku je još 19 koja će se učlaniti. Ukupno brojimo cirka 2400 članova. A kako se financiramo? Osnovno sufinanciranje, dakle članski doprinosi. Eventualno skromne donacije prigodom ciljanih naših aktivnosti kao što su otvorena vrata, turniri i sl. Te prijavom na javne pozive koje raspisuje grad Zagreb. A koje sve aktivnosti sprovodimo? Pa dosta toga. Organiziramo 2 puta godišnje odlaske na 10-dnevne fizikalne terapije u zdravstvene centre kao što su Istarske Toplice, talasoterapija u Crikvenici, Makarska i u susjednu nam Banju Bučicu u Bosni i Hercegovini. Organiziramo preventivne liječničke preglede, dermatološke preglede madeža, mamografiju, provjeru sluha, kontrolu i mjerenje venske cirkulacije. Redovno aktivno djelujemo u kulturnim događanjima, programima, organiziramo posjete koncertima, predstavama, izložbama. Održavamo redovno tribine sa aktualnim temama. Organiziramo sportske programe, turnire u društvenim igrama, organiziramo zabavne programe, druženja uz ples, obilježavamo prigodne datume kao Međunarodni dan žena, Međunarodni praznik rada, Valentinovo, Vincekovo i tome slično. Organiziramo jednodnevne izlete, uvijek sa nekakvim ciljem, posjetama sakralnih objekata, znamenitosti, nacionalnim parkovima ili uz određene akcije kao na primjer branje kupina, branje mandarina, grožđa i sa odlascima na kupanja bilo u toplice ili na more. Jako puno aktivnosti.
Kada ste preuzeli odgovornost za ovaj ciklus, govorilo se kako vi i vaš tim donosite nove vjetrove u radu Matice hrvatskih umirovljenika Novi Zagreb. Koliko je u tome istine i koji su to vjetrovi, koliko ste uspjeli realizirati od planiranog sada pri kraju mandata? Pa eto, kada smo preuzeli vodstvo prije 3 godine, prvi zadaci u vođenju Matice bilo je da uredimo financijsko poslovanje, formirali smo financijski servis, a potom smo izvršili detaljnu evidenciju članstva. Pristupili smo redovnom održavanju zajedničkih manifestacija, pokrenuli smo organizirane tribine te odlaske na zajedničke izlete, jer do tada to je bilo samo privilegija pojedinih podružnica. Otvorili smo mogućnosti odlazaka na fizikalne terapije, osim u Bosnu i Hercegovinu i u naše zdravstvene centre u Hrvatskoj. Otvorili smo dobru suradnju sa Maticom umirovljenika grada i jednostavno rečeno postigli smo harmoniju u ophođenju među članstvom. Kao predsjednica iz dosadašnjih iskustava možete li nam opisati prosječnu umirovljenicu i umirovljenika Novog Zagreba? Koliko su i česte kulturne potrebe, koliko često odlaze u kazalište? Evidentno je da osobe treće životne dobi odlaskom u mirovinu zadržavaju svoje navike iz prethodnih godina te i nadalje upražnjavaju svoje kulturne potrebe. Posjećuju kazališta, odlaze na koncerte, izložbe. Svaki puta kad kazalište ponudi posjetu njihovim predstavama, a naročito u situacijama kada su u ponudi povoljnije cijene, naši umirovljenici se masovno odazivaju. A koliko često odlaze u knjižnice, čitaju knjige? To su podaci koje mogu dati knjižnice. Međutim, iz mojeg saznanja, iz područja, odnosno naselja gdje živim i djelujem, Zapruđa, umirovljenici su velikim dijelom i članovi knjižnica gdje ostvaruju svoja redovna konzumiranja, ne samo posude knjiga, nego i njihovih programa kao što su njihove radionice, tribine, a dnevno posjećuju knjižnice i radi čitanja dnevne tiskovine. Koliko se često uključuju u rad civilnog društva u lokalnoj zajednici? Umirovljenici u principu žive svoje mjesto, vrednuju život u svojoj zajednici i željeli bi nešto učiniti. No, osim što imaju mogućnost uključivanja u umirovljeničke udruge, ne vidim baš da im se otvaraju vrata drugih subjekata u lokalnim zajednicama. Spomenuli ste tribine, pa koliko često sudjeluju na pojedinim društvenim tribinama? Umirovljenici, ovisno o temi koja se obrađuje na tribini, posjećuju tribine i jako aktivno sudjeluju u radu. Koliko ulažu u zdravlje, odnosno odlaze u lječilišta i toplice? Umirovljenici u skladu sa svojim umirovljeničkim primanjima ulažu u svoje zdravlje, što znači da većinski dio umirovljenika ima mala primanja, pa su takve i mogućnosti ulaganja. Nego što zahtijeva ulog u zdravlje? Zdravu i redovitu prehranu, te plaćanje sve većeg broja lijekova, a i liječničkih usluga. Umirovljenici koji su članovi naše Matice prema svojim mogućnostima koriste i pogodnosti koje im nude lječilišta, odnosno toplice,
koje su u partnerskom odnosu sa Maticom umirovljenika Hrvatske, te na taj način uspijevaju koristiti povlaštene cijene u toplicama. Koliko imaju potrebu za rekreacijom i što u tom smjeru čini? Po moje spoznaji, sve je veći broj umirovljenika koji su osviješteni. Spoznali su za zdravlje i vitalnost je potrebna i tjelesna aktivnost. Tako sve više podružnica organizira u svojim objektima gdje djeluju i satove tjelesne aktivnosti koja se odvija pod stručnim vodstvom tijekom zimskih mjeseci, a tijekom ljeta priključuju se na akcije sporta za sve na otvorenom. Super. Koliko često puta odlaze na izlete? Omiljena tema. Da, omiljena tema. Pa u prosjeku 1 puta mjesečno. Gdje postoje mogućnosti, tu i do 2 puta mjesečno. A koliko se često međusobno druže kroz društvene igre, ples i slično? Glavnina naših umirovljenika druži se tjedno 1 puta, društvenim igrama se bavi 2 puta, razne kreativne radionice koje djeluju gdje je također druženje 2 do 4 puta mjesečno, a druženja uz ples su redovno svaku subotu, a ponegdje i srijedom. Ples je ipak najviše posjećen. Možete li nam reći kakva je suradnja sa Maticom umirovljenika grada Zagreba, koliko razmjenjujete informacije i koliko vam je Matica umirovljenika grada od pomoći? Suradnja sa Maticom umirovljenika grada suradnju sa Maticom umirovljenika grada Zagreba možemo ocijeniti korektno. Imamo informatičku povezanost, pa dnevno razmjenjujemo informacije na nivou Novog Zagreba, a Novi Zagreb tada pružate informacije o svojim podružnicama. Matica grada trenutno provodi jedan EU projekt pod nazivom 4-godišnja doba u kojem su otvorene mogućnosti za sudjelovanje i našim članovima, te sudjelujemo u njihovim zabavnim i rekreativnim programima. Sad isto pitanje, kakva je suradnja sa Maticom umirovljenika Hrvatske, kako ste u kontaktu i koliko vam je Matica umirovljenika Hrvatske pomoći? Matica umirovljenika grada Zagreba je članica Matice umirovljenika Hrvatske. U hijerarhijskom ustroju znači da Matica umirovljenika Hrvatske je krovna organizacija Matici umirovljenika grada Zagreba, a mi, Matica Novi Zagreb, ostvarujemo sudjelovanje u radu Matice Hrvatske kroz Maticu umirovljenika grada. Dakle, trenutno Matica umirovljenika Hrvatske provodi također jedan EU projekt na području grada Zagreba, program poticanja aktivnog starenja, te nam izravno dostavlja obavijesti i mogućnosti za sudjelovanja u njihovim radionicama i tribinama. Svjedočimo svojedobne kvalitetne promjene i na tim razinama, iako nam ostaje i dalje nejasno zašto naše društvo, odnosno država, ostavlja svoje umirovljenike uskraćene za konstantnu financijsku donaciju, dok za neke druge skupine to ne vrijedi, već ih ostavlja na milost i nemilost samima sebi i EU fondovima protiv kojih nemamo ništa, kada znamo kako su sve ovo oko nas stvarale i ulagale generacije ljudi koji su sada umirovljenici. Teško pitanje. Nema odgovora. Naime, stari,
umirovljenici nisu u fokusu interesa našeg društva, nažalost. A loše je što su i umirovljeničke stranke razjedinjene, svako vuče na svoju stranu. Previše je raznih interesa da bi se stvorila jedna jaka umirovljenička stranka koja bi optimistički gledano mogla imati utjecaj na jednu osjetljiviju i pravedniju Hrvatsku. A recite nam, po vašem mišljenju, da li bi se Matica umirovljenika Hrvatske trebala više angažirati po tom pitanju, naravno po porastu mirovina, koje su usput rečeno u prosjeku besramno male i ne pružaju ni minimum sigurnosti, ali ni dostojanstveni životni standard koji naši umirovljenici zasigurno, ako ništa drugo, svojim prijašnjim ulaganjem u mirovinske fondove ipak zaslužuju. Zbog niskih mirovina i neadekvatno definiranih socijalnih prava, umirovljenici Republike Hrvatske predstavljaju skupinu koja je u najvećem riziku od siromaštva u cijeloj Europskoj uniji. Matica umirovljenika Hrvatske i Sindikat umirovljenika Hrvatske obratili su se vladi sa zahtjevom da se obnovi rad savjetodavnog tijela Nacionalnog vijeća za umirovljenike i starije osobe kako bi pomoglo vladi u iznalaženju rješenja za poboljšanje materijalnog i društvenog položaja umirovljenika, te je sada nada za očekivati neka pozitivna događanja. Čekat ćemo, dakle. Gospođo predsjednice, čujemo kako ste i vi, odnosno Matica hrvatskih umirovljenika Novi Zagreb, u procesu realizacije ostvarivanja određenih financijskih sredstava preko EU fondova kroz određeni projekt. U kojoj ste fazi i o čemu se radi? Pa, Matica hrvatskih umirovljenika Novi Zagreb prijavila se 2019. na poziv Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva. U program Pridruži se aktivan u mirovini sukladan uputama i pravilniku o prihvatljivosti izdataka u okviru Europskog socijalnog fonda. U provedenom postupku ocjene kvalitete projekt nam je ostvario 92,50% od mogućih 100 bodova, te smo dobili obavijest koncem srpnja ove godine da je naš projekt preporučen za uvrštavanje u odluku o financiranju koju donosi Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, te smo sada u očekivanju potpisivanja ugovora. Super. I sada, možete li mi reći kako imate podršku članova sa terena iz vaših podružnica u ovim kvalitetno pozitivnim promjenama u načinu rada same Matice hrvatskih umirovljenika, ali i u novim EU projektima koji predviđaju kontinuirane aktivnosti, ali i veću financijsku podršku, a samim time i veću odgovornost? Ove smo se godine našli u jednom teškom, turbulentnom vremenu. S jedne strane teška materijalna financijska situacija, a s druge strane pojava koronavirusa koja izaziva zdravstvenu krizu i sije strah. Pojave su to koje su ozbiljno ugrozile i provođenje naših organiziranih aktivnosti. Članstvo iz prigradskih podružnica okrenulo se isključivo aktivnostima koje su vezane uz njihovu kuću i okućnicu, dok članovi koji dolaze iz urbanih sredina više manje izbjegavaju grupna okupljanja. Vjerujemo i nadamo se da će postojeća situacija uskoro se promijeniti, te da ćemo spremno dočekati odluku o financiranju našeg EU projekta, što donosi značajnu financijsku podršku, ali i samim time i veliku odgovornost. Onda nadamo se. Vrijeme zaista brzo leti, stoga pred sam završetak ja vam
vjerujem za naše gledatelje, zanimljivog razgovora, kratko bih vas još upitala. Kakvi su planovi za budućnost? Koliko vas u tome potiču, podržavaju i motiviraju članovi podružnica? I da li se članstvo vaše matice povećava? Kakvi su planovi za budućnost? Mislim, u trendu sa današnjim načinom življenja prvenstveno bismo željeli kroz tečajeve informatički obrazovati lidere naših podružnica, ustrojiti web stranicu matice kako bismo redovno i na jedan slikovit način pružali informacije. Sudjelovati u kulturnim, sportskim i zabavnim programima, organizirati sadržajne izlete dostupne svim kategorijama umirovljenika, jednodnevne, sponzorirane izlete i višednevne. Organizirati edukativne radionice, poticati, podržavati i motivirati, znači imati podršku iz podružnica. Lideri, predsjednici podružnica su pogonski kotači o kojima ovisi da li će se članstvo zaista aktivirati i zainteresirati. Što se tiče broja članova, u prosjeku smo stabilni, pojedine podružnice bilježe stalni rast, a broj članova u nekim podružnicama blago opada. Taj trend ovisi o programima koji se nude u podružnicama i o komunikaciji sa članstvom unutar same podružnice. Evo, došli smo do kraja i za sam kraj, gospođo Gojković, u ime naših brojnih gledatelja. Još jedanput vam zahvaljujem na izdvojenom vremenu, ali i trudu koji ste uložili da bi nam što detaljnije odgovorili na naša pitanja, ali i s puno ljubavi prikazali trenutak rada svojih novozagrebačkih umirovljenika kroz svoje podružnice i Maticu hrvatskih umirovljenika. Hvala vama što ste nam pružili priliku da vas informiramo o radu i djelovanju Matice hrvatskih umirovljenika u Zagrebu. Evo, dragi gledatelji, to bi bilo sve za ovaj puta. Vidimo se za mjesec dana sa nekim novim temama.